Vuisimino industrija i trgovina Ltd je tvrtka koja samo proizvodi vrste visoko kvalitetnih električnih bicikala sa svim komponentama poznatih dobavljača. Mi smo proizvođač električnih bicikala iz Heyanga u Kini. Evo naših proizvoda. Bavimo se električnim biciklima već 9 godina. Sklopivi stup sjedala, baterija se lako vadi. Skrivena baterija. Tektrome 300 čeljus kočnice, jednodijelni aluminijski nosač, automatsko centriranje čeljusti, podešavanje jastučića, automatsko podešavanje kuta jastuka pomoću plutajućih ploča. Shimano M310 Altus 8 brzinski mijenjač, /200/200 dizajn širokih karika za veću krutost i precizno mijenjanje stupnjeva prijenosa napredno, svjetlosno djelovanje. Pametna pločica remenjice. Shimano pomak od 7 brzina, intuitivno jednostavno upravljanje. Tip prozora optički prikaz zupčanika za brzu indikaciju položaja zupčanika. Izmjenjiva baterija s bocom novog dizajna s USB-om, puni mobitel bilo gdje tijekom vožnje. Prihvaćamo OEM narudžbe. Imamo M15194, EN14764, TUV certifikat izdan od Europske komisije. Kingmaker Jultsdova zaslon, klasičnog dizajna s patentiranom strukturom. Iz naše tvornice možete prilagoditi narudžbu kako želite, a mi ćemo proizvesti točno ono što naručite, nudeći vam najbolju uslugu u pogledu kvalitete, izvedbe, stila i sigurnosti svake komponente. Dobrodošli na vaš upit.